Krapi uvijek bilo, ja ne mogu prostiti. Nikad. Gostan. Kadice, znaš. Kropi, a to prinese na ovaj barut, jer imaš vam rupicu sa strane, vidiš. Znači, prinese taj plamen unutra i to... 500 arheoloških predmeta. Imamo čvrste dokaze o vojnoj granici na području Parka prirode Lonjsko polje. Izuzetno smo ponosni što su naši arheolozi pronašli ovoliki broj predmeta, te nadam se da ćemo još pronaći toga zanimljivog iz naša. Izlaskom na teren i površinskim pregledom u suradnji s konzervatorskim odjelom u Sisku uspjeli smo prikupiti još predmeta i evidentirano je ukupno preko 400 njih, i to metalnih artefakata. Većinski se radi o manjim željeznim kuglama koje preliminarno evo možemo datirati u period trajanja Vojne krajine, odnosno u period između 16. i 19. stoljeća, što se podudara s periodom dakle postojanja vojne granice. Što se nekog povijesnog konteksta tiče, od 14. stoljeća vatreno oružje je počelo ostavljati trag u Europi, no njegova masovna upotreba započinje tek u 16. stoljeću. Meni je zapravo iznimna čast i vrlo smo nekako sretni da smo imali priliku svjedočiti jednom slučajnom nalazu koji je na pravilno, zakonski pravilni način obaviještena nadležna institucija, a nadležna institucija Park prirode Lonjsko polje dalje postupao i evo nas sve zajedno okupio na ovom mjestu. Kako jedan arheološki predmet može pokrenuti jednu veliku priču, upravo evo ovaj nalaz iz Krapija. Radi se o prvom arheološkom nalazu na području sela.